Tri dana nakon što je točka o izradi urbanističkog plana uređenja naselja Zaton Mali i na predjelu Bunice skinuta s dnevnog reda dok se ne utvrdi je li cijela priča u interesu stanovnika, pred kamere Dubrovačke televizije stao je predsjednik mjesnog odbora Emilio Puljizević, koji je iz prve ruke potvrdio kako je Zatonjanima ovakva odluka od velike važnosti. Znači ovaj taj dio koji vidite iza mene tamo o kojemu se radi, on nije spojen na kanalizaciju. Znači oni nemaju neadekvatnu cestu, čak i tlak vode je upitan i tako dalje. Znači ovim se jedan prostor koji je već definiran kao građevinski dovodi u svoju funkciju i sigurno se neće dogoditi da će se dogoditi suprotno željama svih ljudi koji tamo, ili većini ljudi, naravno uvijek je teško sve 100% zadovoljiti. Ipak na sjednici se povukla zanimljiva teza kako je dijelu Zatonja na zemljište, među kojima su i maslinici, bez pitanja prenamijenjeno u građevinsko, što je nezavisni vijećnik Andro Vlahušić demantirao. Puljizević pak ističe kako je osnovno razlikovati generalni urbanistički plan GUP od urbanističkog plana uređenja UPU-a. GUP-om se određiva gdje je nešto građevinsko ili nije. Ova konkretno u ovom pitanju UPU-a Zaton, davno je određeno što je građevinsko, a što je poljoprivredno zemljište. Tako da ljudi to često brkaju, a nije dobro kad bivši gradonačelnik možda to brka. Iako mislim da kod njega da je on potpuno kristalno mu jasno o čemu se radi, ali ono što je ovdje danas, ono, bitno za Zatonja, znači ne radi se o nikakvoj prenamjeni zemljišta, radi se o tome da unutar građevinskog zemljišta treba donijeti UPU koji će unutar građevinskog zemljišta odnosno odrediti gdje će to biti prometnice, gdje će biti neki park, gdje će biti neko igralište ili slično. Raspravu na ovu temu tijekom sjednice pokrenuo je i DDS-ov čelnik Perovićan, koji je ponovio kako ovakva odluka gradonačelnika Mata Frankovića nije bila dobra, već odlična. Raditi UPU na tako uskoj zoni kod vodocrpilišta Palata, a da nije utvrđene granice pomorskog javnog dobra, to je pucanje sebi ne u koljeno nego u glavu. Vičan je tijekom sjednice dodao i kako je treba uložiti dodatan napor da porazgovara s lokalnim stanovnicima Zatona o ovoj temi, u čemu Puljizević ne vidi smisao. A dobro, dobro je da vijećnici jesu predstavnici građana, ali ne vidim razloga da bi neko se trebao objasniti, posebno obrati bilo kojem vijećniku, pa ni Peru Vičanu. Znači, mišljenje o UPU u Zatonu su donijeli građani na zboru građana koji je bio prije dvije godine. Mislim da gospar Pero i nije bio tu, ali nije bilo ni nužno. Onaj tako da je životno pitanje građana Zatona i oni koji imaju vlasništvo tu u zemlje da se taj UPU napravi. Ne su bili ti samozvani koji imaju organe i tijela u Zatonu, kad se već ugrozilo izvorište Palata, bili su na istim mjestima na kojima su danas. Šta su činili i poduzeli? Ništa. Ništa. Mi nemamo određene zone zaštite vodocrpilišta Palata. A rekao sam s govornice vijeća, vodu sa izvorišta Palata pije Lozica, Vrbica, Štikovica, Zaton Mali, Zaton Veliki, Orašac i sva tri Elafinska otoka. Nije to možda, valjda misle da su to oni napravili, koji bi sada nešto htjeli, šta bi htjeli. A zašto se Zatonjani ne bi meni obratili? Zašto se ne bi meni obratili? Nego bi se trebali kome obratiti? A Vičan problem vidi u plaži na Bunici koju, kako ističe, grad relativno pristojno održava. Neki pojedinci koji imaju tu svoj interes, ja nisam protiv privatnog interesa. Taj mi investitor uopće ne interesira. On je potpuno nebitan u toj priči. Ne da su me zvali Zatonjani, nego me zvalo ogromni broj Zatonjana. A ovi koji vama govore jedno, malo istražite čiji su to sve interesi. Bunica koji obuhvaća od Bunice pa do preko vodocrpilišta Palata, istina je dijelom i maritivni dio, je sigurno interes u Zatonju, pogotovo svih onih koji tamo žive. Da li gospar Pero njih pozna ili ne pozna, ja vjerujem da pozna. I da li su oni možda baš trebali njemu obratiti, ta su vremena prošla, imaju ljudi i obraćaju se uredno preko mjesnog odbora i svojih upravnih odjela i na kraju je gradsko vijeće koje će donijeti odluku o izradi, a isto tako će na kraju i donijeti sami UPU. Nema tu ništa mistično. Ne želim uopće komentirati Emilija Puljizevića. Njegovim je stav uopće ne interesiraju. Niti želi komentirati šta ono bilo čemu misli. Vičan dodaje kako je uvijek za najbrže izdavanje dozvola ljudima iz izvangradskih područja koji nešpekulantski grade svojoj djeci, no kako je prioritet odrediti koridore cesta. Ja mislim da je gradonačelnik
ima dovoljno vremena, neka se propita i neka se drži one latinske audietur et altera pars. Prema tome, ne da sluša samo neke samozvane šerife Zatona, nego da sluša puk Zatona i da svojim očima vidi, pa da sam procijeni. I završavam, jedna sjajna odluka gradonačelnika da to povuče, on je nije trajno povukao, nego je vrlo lijepo obrazložio da povlači točku dok određene stvari se provjere. Preostaje tek zavidjeti hoće li ova priča u konačnici ići u smjeru interesa stanovnika Zatona.